Pozdrav i dobrodošli na moj video, u moj video. Prvo, prije svega, pretplatite se na moj kanal i lajkajte video ako vam se bude sviđa. Pa, ajmo u video. Ovo je ruža. Ali nije prava ruža, nego sam ju ja napravila za majčin dan. Ovo je bojica, ovo je ruža. Bojica. Bojica. Samo bojica. Vidite? I ova je ruža. Za to mi je treba. Ljepila. Škare. Čačkalice. I papir koji se da savijati. Ne znam sad zapravo sam kako se zove. Uglavnom, prije svega sam morala izrezati u obliku kapljica. Htjela vam jedan put pokazati dok budem to radila. Pa planiram za mamin rođendan. Možda, ali to niko, ali to možete vi samo znati, a moja mama ne. Dakle, planiram napraviti za mamin rođendan crvenu rožu. Mogla sam pobojati, ali ovako je lijepo baš. Baš je kako prava roža. Dok sam to zrezala, polijepila sam, radi se na dva dijela, tri dijela, četiri dijela i ja mislim da je pet. To. I... Kako je lijepa vaza. Baš je lijepo sve. I uglavnom... Ako vam se video sviđalo, nabacite like. I to, vidimo se u drugom videu, bye!